Temama iz područja estetske kirurgije bavili smo se već nebrojeno mnogo puta, no ono što često ostane nekako pozadi su detalji i očekivanja koja proizlaze iz svakog pojedinačnog zahvata. Augmentacija grudi vrlo je popularan zahvat među ženskom populacijom, no kako zapravo kreće postupak? Naravno, prvo mora doći na konzultacijski pregled na kojem dobije sve potrebne informacije što se tiče povećanja grudiju, da se vidi dakle koju veličinu može dobiti. Dakle, uvijek se popriča malo koja su njezina očekivanja, što bi ona željela, koliko se povećanje može dobiti. Moraju obratiti pozornost da prvo budu svjesne koju veličinu grudiju mogu dobiti samim zahvatom. Može se očekivati dakle da povećanje bude jedno, 1-2 broja, što je neko realno povećanje grudiju, tako da se implantat sam ne vidi. Informiranje o operaciji i o detaljima postupka vrlo je bitan korak. Razvitkom tehnologije i napretkom marketinga danas se mogu naći različite brošure, tekstovi i rasprave vezane na tu temu. Na internet stranici Poliklinike Bagatin kao i njihovom Facebook profilu moguće je pronaći i savjet više. Na našoj web stranici se mogu dobiti sve informacije dakle, koje su vezane uz operativni zahvat, uz mjesto dakle, na kojem se napravi rez i sve ostale informacije za sam tok operacije. Komplikacije uvijek treba uzeti u obzir, bez obzira radi li se o rutinskoj operaciji ili kompliciranijem zahvatu. Jedna od mogućih komplikacija je kapsularna kontrakcija koja može deformirati implantat. To su one normalne neke kirurške komplikacije koje su veze, dakle može doći do infekcije rane gdje se stavlja, a osim toga u principu nekih drugih komplikacija nema. Kada govorimo o samim implantatima, onda treba znati kako ni odluka o veličini i obliku nije laka. Ovo su dvije vrste implantata koje imamo. Jedni su okrugli i drugi su anatomski. Za okrugle je značajno da oni daju povećanje i u gornjem i u donjem polu dojke. Oni izgledaju ovako i ovako se stavljaju. A za anatomske značajno je da oni daju prirodni izgled, tako da daju malo povećanje u gornjem polu dojke, a znatno povećanje u donjem. Što prirodnije izgleda zato jer dojka ima određeni ovalni oblik. Kad izmjerimo ženu i vidimo koja veličina odgovara, onda sa njom odlučujemo koju će veličinu implantata ona dobiti. Odnosno koji su mogući implantati da ona dobije, zahvaljujući njezinom tjelesnom izgledu, veličini njezinog tkiva i onda je objasnimo, dakle onda dobija posebne grudnjake i još gore ide jedna majica koja poboljšava da se vidi kontura samih dojki. Uz to još imamo dakle različite veličine tih silikonskih primjeraka implantata koji se mogu kombinirati u različitim veličinama, tako da se dobiju odgovarajuće veličine koje bi odgovarale pacijentu. I onda mi na osnovu veličine koje smo dobili mjerenjima odlučujemo koji bi implantati bili najbolji za pacijenta i da pacijentica vidi kako bi njezine grudi izgledale bez grudnjaka. Pozornost treba obratiti i na oporavak, jer iako se radi o rutinskoj operaciji, potrebno je barem 10 dana odmora. Nakon postupka ugradnje vidljiv je mali rez koji se također može ublažiti. Koji put oni mogu biti nešto širi, ali najčešće dakle, je neka kvaliteta ožiljka da je kod crta i on se može na kraju operacije, dakle kad se izvade šavi kroz nekoliko tjedana, se može ublažiti još dodatno određenim silikonskim gelovima. Odlučite li se na ovakav ili sličan zahvat, zapamtite, opće je pravilo kako ne postoji ključ koji otvara svaka vrata, ali ključ prirodnog izgleda i lijepog oblika povećanih grudi je dobra komunikacija između pacijenta i liječnika.